In the Legion, you march or die. Dirty dozen. Why don't you knock it off with them negative waves? Da si dvostruko pametniji nego što misliš da jesi, još uvijek bi bio prava budala. Ovo je jako glup film, ali ne glup zbog teme kojom se bavi, nego jednostavno glup film zbog toga što je glupo snimljen. Očekivao sam neki srpski propagandni mega spektakl, ali ovaj film je daleko od nečeg sličnog. Ovo je jako dosadan naslov prepun tehničkih i drugih filmskih mana i nedostataka. Prije nego krenem oštro u recenziju, uhvatit ću se manjih nedostataka, pa će one sočnije stvari doći nešto kasnije. Moram također reći da ovaj film prvo gledam samo kao ratni film, to jest kako je snimljen, a tek kasnije ga gledam i kao film rađen prema povijesnom događaju. Prvi problem je u tome da je narativno jako loše ispričan sa vrlo malo zanimljivog dijaloga koji se neće pamtiti poput nekih scena. Ono što je započela naracija, završila je još gora montaža. Evo ja se trenutno ne mogu sjetiti nekog drugog filma kojeg su mučila ta dva problema u isto vrijeme. To je sve trebalo ići kao po špagi, a ne se puno bez razloga prtljati. Tako imamo scene koje se stalno tiču 1995. godine, da bi se jednom kao iz vedra neba pojavila jedna iz 1988. koja baš i nema veze sa radnjom. Recimo, loše odrađena montaža jako kvari scene pucnjave između žitelja SAO Krajine i hrvatskih vojnika, ili da ne kažem četnika i ustaša, jer meni su ti likovi koji pucaju po našima četnici, a naši koji pucaju po njihovima su njihova ustaše. Ali ima toga još, mislim, kadrova koji su loše odrezani, pa scene često izgledaju kao da nešto fali. Scenarij je također siromašan, da ne kažem jedan, jer kako film ima mnogo likova, rijetki su oni koji su dobili kvalitetnu pažnju. Rekao bih da su samo dva lika u cijelom filmu, a to su Ilija i Dane, dobili zadovoljavajuću karakterizaciju. Svi ostali mučak. Taman pomisliš da će lik, na primjer Petar, dobiti neku dubinu, a scenarij ga malo zaboravi ili ga stavi u pozadinu priče. Sa nekim likovima scenarij i nije znao što će, poput Brace. U dosta scena vrlo vjerovatno nenamjerno je ova ratna drama ispala smiješna, a sve scene su vezane uz glavnog protagonista Iliju. Kao recimo scena kad on i Stevan bježe od hrvatskih vojnika pa Ilija padne niz padinu, ili kad njih dva ukradu auto hrvatskim vojnicima pa se Ilija dere na Stevana da vozi, a on vozim brate, vozim, dok ih hrvatski vojnici ganjaju ko u potjeri koje se ne bi postidjeli ni u smrtonosnom oružju. One rijetke srcedrapajuće scene su krivo odrežirane često sa prenaglašenom patetikom, pa gube na emocionalnoj snazi. Dobra je stvar što film počinje izjavom da je inspiriran stvarnim događajima, a ne da je rađen prema stvarnim događajima, tako da nije nikakvo čudo što su Srbi dosta priče oko vojno-redarstvene operacije Oluja frizirali. Ali još me čudi da to nije u nekoj velikoj mjeri frizirano koliko sam očekivao. Recimo, film ne objašnjava zašto je došlo do Oluje, te govori kako rat nije započeo te 1995. godine, jer kad gledaš film ispada ko početak, a ne svršetak rata. Također, po filmu ispada da je neovisnost Hrvatske 1991. godine samo nastavak Pavelićeve NDH, jer su hrvatski vojnici prikazani više onako kakvi su u stvari bili četnici. Piju šljivovicu, rade dernek po kafani, ubijaju ljude kako im se spadne. I jedina razlika je da stalno pjevaju evo zore, evo dana, jer jebi ga scenarist se nije mogao sjetiti niti jedne druge ustaške pjesme, pa stoga ovi u filmu i po danu i po noći i u kafani samo to pjevaju, jer ipak je to bio najveći hit ondašnje NDH. I pucaju kalašnikovima u zrak ko da ima metaka na bacanje. Ono što me čudi da u 156 minuta filma nema političkih osoba, nema Miloševića, nema Šešeljevoj govora, nema Milana Martića i ostalih likova koji su sve to zamjesili. A nema ni spomena o istjeranim, teroriziranim i ubijenim Hrvatima u okupiranom području SAO Krajine. Ne govori se o tome da je ljudima bilo naređeno da se evakuiraju, a tek je onda započela bježanija, te da su i mnogi njihovi sunarodnjaci u Bosni nudili bocu vode po 10 maraka, cifra od koje se moglo živjeti 2-3 dana. Ispada je na tom području, to jest području Krajine, živjelo samo srpsko čerljade. Sam film upada sam sebi u usta dva puta. Prvi put u uvodu gdje piše: pola vijeka nakon toga
misli se na Drugi svjetski rat i ustaške zločine, dolazi do raspada Jugoslavije i proglašenja nezavisnosti od strane Republike Hrvatske 1991. godine. Srbi sa prostora Hrvatske žele da ostanu u Jugoslaviji i osnuju svoju republiku Srpsku krajinu. Znači već u prvoj rečenici priznaješ da je došlo do raspada Jugoslavije, a onda priznaješ da si na prostoru Hrvatske i da na tom prostoru želiš osnovati svoju republiku kako bi ostao u Jugoslaviji, za koju kažeš da se raspala, što automatski znači da te države više i nema. I to bez obzira što je 94% stanovnika podržalo državnu samostalnost Hrvatske. Drugi put u 6. minuti filma kad braću zove kćer Marija, studentica iz Beograda, piše 31. juli 1995. Republika Srbija, Beograd. Ja koliko znam, Srbija postaje republikom tek 2006. godine kad ju je Crna Gora otkantala i proglasila svoju neovisnost kad im je dopizdilo biti dio države zvane Srbija i Crna Gora. Ovo kao da sami nesvjesno govore da im se fučkalo za Jugoslavijom, već se težilo za velikom Srbijom. Da se vratim na film. Skoro polovica likova u ovom filmu su mutni. Braca Švercer koji bi zajebao koga god može, Steban i Gazda izgledaju kao četnici, prvi više voli lokati u birtiji sa pajdašima nego biti kući sa obitelji, a drugi već ima borbenih ožiljaka. Dane i njegova majka imaju dobro naoružanje od pištolja sa prigušivačem do Thompson strojnice, pa se čovjek zapita dakle im to oružje i što će im to oružje. Ostali likovi su ili toliko glupavi da ne shvaćaju situaciju u kojoj se nalaze ili su samo smotani pa prolaze kroz život. Gluma je samo solidna, ali bih najviše izdvojio Zlatana Vidovića koji glumi Danu. Glavni glumac je Jovo Maksić, koji glumi Iliju, je i sam bio u koloni izbjeglih Srba te 1995. godine. On ima povremene glumačke bljeskove, pogotovo dok psuje, ali sve je to nekako nedorečeno i pomalo anemično. Bilo je glupavo odabrati Slavka Labovića da glumi hrvatskog vojnika jer iako tip malo govori ne zna glumiti, a da ne zaboravimo na to da lik podržava Radovana Karadžića. Bosansko-hercegovački glumac koji glumi bracu, Davor Janjić, je preminuo u studenom prošle godine u 54. godini života. Redatelj Miloš Radunović, koji je bio i scenarist, je čovjek bez nekog velikog i ozbiljnijeg filmskog iskustva o tim poslovima, koji je vidljivo uzeo prevelik zalogaj što je vidljivo u konačnom proizvodu. Uz već spomenute scenarije, režiju i montažu, ima tu problema u govoru hrvatskih vojnika, ponašanju vojnika tijekom pucnjave, nelogičnom ponašanju nekih likova u ponekoj patetičnoj i loše odrežiranoj sceni, te je za ovakvu priču nepotrebna dužina od preko 2,5 sata, a mogao je to biti film od sasvim dovoljnih recimo 120 minuta. Što reći za kraj? Pa Nenad Polimac u Jutarnjem listu je lijepo rekao da Oluja nije patetičan kao Dara iz Jasenovca, ali je jasno da nema ništa od mega hita. I to ne zbog toga što ga je u prvom tjednu gledalo preko 40.000 gledatelja i što je kasnije jedva prešao broj kod 100-120.000 gledatelja u Srbiji. Istina je da je ovo bolje od Dare, ali svejedno je loš film sa nekim stvarno pamtljivim scenama poput one kad se baba Thompsonom obračunava sa vodom hrvatskih vojnika ili kad Ane probija autom barijeru na cesti koju su postavili hrvatski vojnici. Ovo je trebala biti ozbiljna ratna drama, a ispala je više kao komedija, jer ima previše nenamjernih smiješnih scena, a sve je vezano uz 5 diverzanata koje vodi Ilija, kako bi radili hrvatskim vojnicima spačke. U prvoj akciji u okršaju sa hrvatskim vojnicima oni izvuču deblji kraj. Jedan pogine, drugog rane, treći je skoro skrenuo s uma, a vođa Ilija ne samo da ostane bez oružja, nego non stop paničari, ni on sam pojma nema što da radi, kao ni njegovi suborci. Osim naravno Dane koji je jedini lik u filmu koji točno zna što radi. Ja ne znam jesam li ikada u jednom ratnom filmu vidio ovako smotane vojnike koji žele biti diverzanti. Nema tu mnogo propagandnog karaktera, tako da mogućim gledateljima iz Hrvatske Oluja neće predstavljati neku veliku provokaciju, jer takvih detalja ili scena nema mnogo. Jeste, film je financirala Republika Srbija, bez čijeg novca ne bi ni bilo filma. I očigledno je da je ovaj naslov trebao poslužiti kao propaganda, ali zbog lošeg odabira redatelja koji je i scenarist, to je ispao čorak. Moram reći da iako su naši vojnici prikazani kao negativci, da su svi oni koji su radili nečasne radnje sa kojima se ne slažem, kao ubijanje nedužnih civila, dobili što su zaslužili, a tih likova je točno 5. Kad bih rangirao film, rekao bih da je nešto znatno bolje od Dare, ali nije gori od recimo Generala ili Četveroreda. Pošto ćete se vrlo vjerovatno odlučiti na gledanje, osim onih koji se lako isprovociraju pa izgube živce, kao moj radni kolega Roko, zbog teme naravno, onda nema svrhe da govorim da li da se gleda ili ne. No meni je Oluja filmska karikatura povijesnog događaja, jednostavno samo glup film, sa mnogo nedostataka koji predugo traje.
i u kojem nisam baš vidio neke velike antiratne poruke. Mogu još dodati da je šteta što će ovakav film biti prikazivan u srpskim školama, jer će dodatno raspirivati mržnju među ljudima, a sve zbog krive interpretacije povijesnog događaja, koji se nije baš odigrao kako to film prikazuje. Ako vam se dopadaju sadržaji koje vidite, odvojite trenutak ili dva pa se pretplatite na kanal. Udjelite koji like ili samo komentirajte, a primam i prijedloge za buduća videa i top liste.